Dobar dan, djeco, a dobar dan i vama gostima. Evo, mi imamo danas jedan trenutak i privilegiju da će vam kolege iz Udruge branitelja Duga Međa, općina Zdenci, predsjednik, gospodin Mirko, evo, neki dan je bio kod mene u školi i rekao da li može vam podijeliti jedne poklone. A poklon će biti malo iznenađenje, narukvice, onak kad se krećete popodne kući ko ide pješke, pa onda lijepo to svijetlo i mraku, pa ste vidjeli, vidljivi ovim vozačima, znate. Pa to ja već imam. Imaš? Ma bravo, stavit ćeš za dvije ruke. Imam i ja. Ma prekrasno. Eto, mi se zahvaljujemo našim kolegama koji su prepoznali da... Znate da je ovaj 9. 10. mjesec i policija bila u školi, pa su nas malo učili prvi razred kako se treba ponašati u prometu kad dolazite i odlazite iz škole. I ja bih sad evo prozvao gospodina Mirka da vam se sa par riječi obrati. Mirko, izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Dobar dan. Djeci, nastavnicima. Zahvaljujem se ravnatelju dragi što nam je omogućio da smo danas kod vas u školi. U našem programu, naše braniteljske udruge je i rad sa djecom. Pogotovo sa ovim mlađim uzrastima i sve, a jedan dio segmenta u tom programu je i podjela narukvica vidljivi u prometu. To su reflektirajuće narukvice koje navečer kad idete kući, kad se krećete i u slobodno vrijeme možete nositi na svojim rukama. Pa evo, sad će moji prijatelji pa ćemo vam to podijeliti. Eto, da se... I da to koristite. Sad možete doći svako pa ćemo metiti na ruku, evo da imate. Ja to imam već. Ne. Ovo je sad, ne. Izvoli, evo i te možete. Tebi. Da, moraš praviti.
ponemo. Ja vas po noći. Ja vas svi dobili, čelice. Ja, ja. E se svi dobili? Ja, ja. Eto, hvala vama što ste nas primili. Budite dobri. Kako ćemo reći da naručite? Pa baš jako sam daleko, jel? Pa da. Pa nije mi bilo loše doći kada na kaugu, jel ima? Naravno. Onda ću. E, mislimo, ja sam ovo shvatio kao poziv.